o projekcijama po prvi puta i u eurozoni i za Hrvatsku, zato Hrvatska od 1.1. postaje punopravna članica eurozone. Tako da se monetarna politika vodi u okviru podataka za eurozonu. Europska središnja banka, u čijem radu ja već sudjelujem, ali postajem punopravni član kao guverner sa pravom glasa od 1.1. ocjenjuje prvi puta sada prognoze 2023. godine, uključujući i Hrvatsku. Ono što Europska središnja banka vidi je da će se stopa rasta bruto domaćeg proizvoda u odnosu na ovu godinu, kada se očekuje da će u sljedećem biti 3,4%, značajno smanjiti na 0,5% uz vjerojatnost u ovom trenutku blage i plitke recesije, vjerojatno u zadnjem kvartalu 2022. i u prvom kvartalu iduće godine. Nakon toga bi trebao uslijediti oporavak koji bi ukupni rast gospodarstva doveo na 0,5%. Inflacija se očekuje da će se smanjiti značajno sa 8,4% u ovoj godini na 6,3% u idućoj godini, ali ostati i dalje značajno povišena, odnosno značajno veća od srednjeg dugoročnog cilja Europske središnje banke, koji je 2%. Očekuje se da će tako biti u 2024. i na kraju vremenskog horizonta u 2025. godini. To je dovelo i do odluka Upravnog vijeća Europske središnje banke, o kojima je bilo govora u četvrtak prošli tjedan, gdje su ključne kamatne stope povećane za 50 baznih poena. Najvažnije od njih u ovom trenutku, ja bih rekao, depozitna kamatna stopa Europske središnje banke, koja je povećana na 2%, iz čega proizlazi da je repo stopa po kojoj se, znači, komercijalne banke zadužuju kod Europske središnje banke povećana na 2,5%. Isto tako,